Pola sata do polaska u sobi sam sa svojim mislima. Otvaram laptop i stavljam ga na stol. U oči svake utakmice činim isto. Izmolim dvije molitve. Držim se navike da ih pročitam s laptopa. Prva je molitva Gospi u svakoj potrebi. O slavna, milosrdna Gospo, mnogima koji su se molili pred Tvojim likom udjelila si brojne milosti. Pun pouzdanja i ja molim pred Tvojim svetim likom. Pomozi mi u mojoj nakani. Znam da nisam zavrijedio milost, ali se uzdam u beskonačnu ljubav Tvoga Sina koji me svojom ljubavlju učinio dostojnim ljubavi Oca Nebeskoga. Uvjeren u Tvoju neizmjernu majčinsku ljubav, utječem se Tvome čudesnom zagovoru. Pomozi mi ove potrebi Tebi poznatoj. Isprosi mi pomoć od Boga. Neka me zahvalnost za Tvoju dobrotu potakne da budem vjeran Bogu, da živim prema evanđelju Tvoga Sina i dopustim da me vodi Duh Sveti. O majko, reci Bogu samo jednu riječ za mene i On će te uslišati. Hvala ti, Gospo. Amen. Iako u trećoj rečenici treba navesti nakanu za koju tražim pomoć, to ne kažem. Samo se molim dalje. Nikada ne bih rekao da želim pobijediti utakmicu. Potom molitva za uspjeh u radu. Oče, stvorio si me za sebe. Stavio si me na ovo mjesto i u ovo vrijeme. Dao si mi tijelo i um i sposobnosti da se ostvarim u ovom životu. Hvala ti za sklonosti i želju da ostvarim sebe i slavim tebe. Hvala ti za stvaralačku snagu koju si mi dao. Molim te da mogu napredovati svim svojim bićem, otkrivati zakonitosti i tajne kako bih svojim radom pomogao drugima. Daj mi poleta, otvorenosti, zainteresiranosti da sve što radim bude na tvoju slavu. Uči me, Isuse, životu. Tu sam do tvojih nogu. Želim učiti kako živjeti u ovom svijetu, kako voljeti ljude i svijet, kako se oslanjati na tvoje rame, kako ostati slobodan. Uči me oduprijeti se duhu ovoga svijeta, a tražiti ono što ti od mene očekuješ. Prikazujem ti napore svog svakodnevnog rada. Primi moju molitvu da zajedno stvaramo i oblikujemo tvoj svijet. Krunica u džep i spreman sam. Uvijek na utakmici imam krunicu u džepu. To su riječi našeg večerašnjeg gosta. Hvala Isuse Marija, pozdravljamo sve gledatelje, vas također, Zlatka Dalića, našeg izbornika. Hvala što ste izdvojili vrijeme za večerašnju emisiju i za susret u Boru Milosrđa. Hvala vam na pozivu i pozdrav svih gledateljima. Krunica je u džepu i sada? Uvijek. Uvijek. Ajde da malo opišite svoj životni put. Ja sam pročitao, dakle, ovo iz vaše knjige. Pročitao sam u knjizi da ste živjeli kao dijete tik do crkve. Dakle, praktički ste dijelili sa crkvom nekako dvorište. Kako je to izgledalo? Pa ja sam rođen na Brini u Livnu i moj prvi susjed su fratri, Franjevački samostan Gorica. I moje cijelo djetinjstvo bilo je vezano u crkvu. I moja mama je cijelo moje djetinjstvo mene odgajala, učila, savjetovala da živim u vjeri. I zajedno sa svojim prijateljima iz djetinjstva ja sam ministrirao, bio u crkvi gotovo svakodnevno. I to je taj period života koji je na mene ostavio sigurno velikoga traga i utjecao na mene da budem ovo što jesam danas. I zaista sam od kuće svoje, od svoje obitelji, osim svog kraja ponio samo te dobre stvari. Djetinjstvo ste proveli u Livnu, nakon toga? Nakon 15 godina sam otišao u Split i možda već tad sam bio na prvom iskušenju kad sam otišao u veliki grad iz maloga mjesta. Došao u veliki grad, punoga iskušenja, punoga drugih stvari koje nisam imao u svom mjestu. Došao sam igrati nogomet i tad je bilo moje prvo veliko iskušenje da li ostati na pravom putu ili potonuti. I rekao bih da sam 2-3 godine hodao na toj ivici, gore ili dolje. I tad je pomogla puno i moj kućni odgoj i moja vjera da ustrajem, da ostajem na tom pravom putu i da idem za svojim ciljem. A moj cilj je bio da nešto napravim u životu, da ne osramotim svoje roditelje i da se ne vratim kući. Ne da meni bilo loše, nego jednostavno to je bio moj put, moj izbor. Pošto je mala sredina, ako se vratiš kući, nisi uspio, nisi napravio ono zbog čega si otišao. I to me držalo. I hvala dragom Bogu da sam ostao na tom pravom putu, da nisam zalutao i to je bilo moje prvo veliko iskušenje. Nogomet vas prati cijeli život, živite nogomet zapravo. Ali zanimljivo, niste nikada došli do reprezentacije i igrali u reprezentaciji. Pa dobro, a bili ste jako blizu. Pa dobro, moju cijelu karijeru koja je trajala nekih 20 godina kao profesionalni nogometaš sam igrao
na jednom korektnom nivou, ali ruku na srce, nisam ja bio baš igrač za reprezentaciju, nisam bio tako visoki nivo. Bio sam jedan zahvalan klubski igrač koji je mogao puno toga odraditi. Možda je da je bila neka sreća popust reprezentaciju, nisam, ali vjerojatno nisam ni zaslužio bio. U to vrijeme to je bilo i kvalitetnije igrača od mene i boljih, ali eto ja sam živio svoj život, živio nogomet i završio svoju karijeru sa 34 godine kao profesionalni nogometaš. Ostao u nogometu i cijelo to vrijeme naišao na puno tih situacija. I ako gledam danas svoju situaciju nakon svega toga, sve je to sjajno, lijepo, ja sam izbornik, rezultat, ali moj put je bio sve samo ne lagan i jednostavan put koji je imao puno iskušenja. Puno puta sam bio pred zidom da ne možeš taj zid preskočiti, ali eto, vjerovao sam u sebe, u svoj rad, nosila me ta moja ambicija da nešto napravim i uvijek bi našao rješenje i uvijek bi nešto napravio. Zato kad se osvrnem na svoju prošlost, bilo tih teških trenutaka, ali uvijek sam uz pomoć dragog Boga i moje vjere uspio se izvući i biti ovo što sam danas, ali to je bilo zaista teško. Imate za te teške situacije jedan poseban savjet. Ono, bori se, vjeruj u sebe, vjeruj u Boga. Dakle, nema nikada predaje. Pa nema odustajanja, nema predaje. Danas najlakše je odustati, predati se, izgubiti volju za nečim, jer puno je tih stvari koje su loše, koje su negativne i ako se mi u to utopimo, onda od našega posla, od našeg rezultata nema ništa. Jednostavno moramo ići za tim. I možda ovaj uspjeh hrvatske nogometne reprezentacije je najbolji pokazatelj svega toga da netko kome nitko ne vjeruje na početku, da netko u koga nitko ne vjeruje, malo tko napravi ovakav sjajan rezultat. Ali u prvom redu, jer je bilo veliko zajedništvo, bila je velika vjera, bio je veliki elan, domoljublje i sve se to skložilo i puno, puno dobrih stvari se poklopilo da bismo i došli do toga. Kako se to zapravo desilo? Vi ste došli u reprezentaciju, svi ti igrači koji su igrali prije, igraju zapravo i danas, oni su vrhunski nogometaši, igraju po najboljim svjetskim klubovima, međutim, nekako nisu bili dobro uštiman orkestar. Što ste vi poduzeli? Pa dobro, ja sam shvatio da moramo više poraditi na drugim stvarima, u prvom redu na jednom zajedništvu, da to bude jedna grupa koja ima isti cilj, koja će vjerovati, koja će imati jedno međusobno povjerenje među igračima, oni prema meni, ja prema njima, da jedno druge podržavamo u teškim trenucima i da jednostavno nema odustajanja. I mi smo puno radili na tome, ja sa svojim stožerom, i to je išlo svakog dana sve bolje i bolje, a pogotovo nakon utakmica, nakon pobjeda, to zajedništvo je bilo sve veće, sve jače i onda smo zaista postali, rekao bih, nepobjedivi. Jer kad se grupa ljudi ujedini, napravi jedan cilj, napravi jednu borbu, daje sve od sebe u svakom trenutku, a zna da je za sebe ima podršku, onda je to najvažnije. I nisam ja te dečke učio igrati nogomet jer bi tu pogriješio da sam upao u takvu zamku, nego smo radili na zajedništvu, na timu, na organizaciji i u jednom velikom povjerenju. I to je bilo najvažnije u svemu tome. Imate li nekih zgoda sad iz Rusije s ovog posljednjeg prvenstva? Dakle, kako su izgledale pripreme pred same utakmice? Kako ste se nosili sa naporom, umorom, sa svime? Dakle, veliki pritisak je bio na vama. Svi su gledali u vas. Pa da, mi kad smo krenuli u pripreme, slagali smo momčad, znali smo da je iza dečki jedna teška sezona, 11 mjeseci teškog rada u klubu. Već su oni bili zasićeni nogometom i sa svime tim. Umjesto su na odmoru sa svojim obiteljima, oni moraju igrati utakmice, ali kad ti dođeš za reprezentaciju svoje domovine, onda nema nikakvog umora, nema većega motiva, igra za svoj narod, za svoju Hrvatsku i onda je to sve puno, puno lakše i tako su oni to prihvatili. I mi smo bili zajedno gotovo 50 i nešto dana, grupa muškaraca, odraslih ljudi koja je to sve provela bez jednog problema, bez incidenta. Radili zajedno, trenirali svaki dan, išli na utakmice pod velikim stresom, velikim pritiskom i nama je možda bila prva utakmica najvažnija. To je bilo protiv Nigerije i to je bila priprema za tu utakmicu da je dobijemo jer ona je određivala dalji tijek prvenstva. I mi smo je dobili, dobili jedan zamah, dobili jednu snagu, jedno povjerenje. I ja sam dečkima rekao da mi moramo biti zajedno. I onaj ko je 22. i 23. da mora biti kao da je prvi ili drugi,
da prihvati sve ono što ja kao izbornik od njega tražim, da bude i rezerva i da ne igra i da bude nekakva zamjena u zadnjim minutama, jer bez toga ne ide. I to je ono što je najvažnije bilo, to zajedništvo, jedna vjera, jedno veliko domoljublje, a mi jesmo talentirani, mi jesmo ponosan narod, prkosan narod i borba je uvijek bila prisutna. Imate, to sam pročitao u knjizi, naviku prije utakmice se posebno pripremati. Dakle, i molitvom, ali taj dan čak i ne jedete, postite zapravo na neki način. Kako izgledaju vaše osobne pripreme pred takove, recimo, velike utakmice kao što su bile ove? Pa nastojim da sve do toga zadnjeg dana pripremim. Dakle, i taktiku, i sastav, i trening, i sve ono što je potrebno. I taj dan napravimo samo jedan sastanak koji traje 15-20 minuta. Sve se podsjetimo, sve napravimo i napravimo pripremu za utakmicu. I ja više nemam što razgovarati s igračima i prepustim ih njihovim mislima i mislim da je to najkvalitetnija priprema, da svako od nas se pripremi na način kako misli da je tako najbolje. Ja osobno taj dan ne koristim telefon, vrlo malo komuniciram, gotovo ništa ne jedem i jednostavno moja koncentracija je na tu utakmicu koja nas čeka. Iako i tad sam miran, jer ja znam da sam sve pripremio, sve napravio, da su igrači spremni i dalje je sve u Božjim rukama, dalje je sve na stadionu i ono ko bude bolje će pobijediti i tako to moramo prihvatiti. Neka dobiješ, neka izgubiš, ali uvijek moraš biti dostojanstven u porazu i pobjedi. Upravo ste vi u tijeku prvenstva uveli jedan izraz, jedan termin koji je zapravo osvojio cijelu Hrvatsku, a to je poniznost. Nekako se ona se najviše očitovala kroz vas i kroz vaš nastup i sve skupa. Kako ste, zašto baš ponizno? Zašto ne nešto drugo? Pa sad kad to sve skupa gledam i razmišljam kako je toga došlo, mi smo pobjedili Argentinu, velikoga protivnika, Lea Messija, po meni najboljeg igrača na svijetu, 3-0. I ti moraš poletiti u oblake, ti moraš doći u jednu euforiju nakon takve utakmice. I ja sam bio u toj euforiji, ali sam shvatio da moramo se spustiti na zemlju i da moramo biti čvrsto na nogama. Jer puno puta se desi da idemo iz euforije u tragediju. I to sam ja prošao u svom životu, išao iz euforije u tragediju, nisam znao se s tim nositi. S tom euforijom se nisam znao nositi, bio sam kažnjen par puta. I ono što je najvažnije, bar po mene osobno, da sam ja iz svojih osobnih grešaka naučio neke stvari u životu i primjenjujem ih kasnije. I rekao sam sam sebi da mi moramo sad stati na loptu, smiriti se i biti ponizni. Ali ja bih rekao da u današnjem našem društvu i našoj Hrvatskoj ta riječ poniznost baš nije najpopularnija i nije najpoželjnija, jer ja kao roditelj i svi drugi govorimo djeci svoje, nemoj da vas kod ponizi, nemoj da vas neko obezvrijedi, a u biti krivo tumačenje. Jer biti ponizan ne znači da si ti loš, da ti nisi kvalitetan, da ti nisi dobar, da ti nisi spreman. Baš suprotno, ali ti to ne pokazuješ. Ti to ne galamiš na sva zvona, ne hvališ sebe, ne ideš u nekakav ekstrem. I lijepo se kaže da Bog daje milost poniznima, a ohol me to ne daje. Jer ako si ti ohol bahat, onda ti precjenjuješ sebe, a podcjenjuješ druge. I ja sam baš to htio, da mi ne bi podcijenili protivnika, a ne precijenili sebe. I jer tako smo nastavili, bili smo skromni, bili smo normalni, rekao bih, nije nas prebacilo, što ja stalno govorim da molim dragog Boga da me nikad ne prebaci, jer znam da me prije u životu prebacilo par puta, pa sam otišao u krivom smjeru. I zato me veseli da je ta riječ se ponavljala. Jer kažem, kod nas je baš nije popularna, jer u nas su sad glavni oni koji su velike galamđije, koje podcjenjuju druge, koji druge vređaju i mi onda kažemo djeci, nemojte ponizi. A krivo im govorimo. Treba biti ponizan, treba biti skroman čovjek. I onda će dragi Bog dati sve, jer on daje milost onima koji su ponizni. Uspjeli ste još nešto, a to je vratiti nekako ponos ljudima. Ljudi su se osjećali pobjednički, ponosno. Vratili ste im dostojanstvo. To je bilo nekako dirljivo gledat, barem nama ovdje koji smo bili u Hrvatskoj. Podigli ste Hrvatsku na noge. Pa jesmo, zato što sport to čini. Evo sad je bio rukomet, bio je vaterpolo. I opet je cijela Hrvatska se pokrenula u roku 5 dana. Svi na nogama, svi navijamo, ne brojimo se ko je lijevo, ko je desno, ko je pravo, ko je krivo, nego svi za Hrvatsku. I sport je to učinio. I vrijednije od srebra je baš to zajedništvo koje se desilo nakon Rusije, za vrijeme Rusije.
to zajedništvo koje je bilo neopisivo, rekao bih, i da ta 22 igrača su uspjela pokrenuti cijelu Hrvatsku. Netko je pokušavao tih 20 godina uvijek taj naš identitet zatomit, sakrit, nisi smio da si Hrvat, da si katolik, da si vjernik. Pa zašto? Nikoga ne vrijeđamo, nikome ne činimo zlo. Samo poštujemo svoje i poštujemo drugo. I to su dečki napravili. I cijela se Hrvatska pokrenula. I onaj doček koji je bio 6. srpnja to pokazuje. Znači, mi je bi na ulici bilo milion ljudi svugdje. Nitko nije nikoga povrijedio, niko nije nikome psovao, niko nikog nije vrijeđao, niko se nije potukao, niko nije došao u zatvoru. A u Francuskoj bilo i mrtvih i ovih i onih, a kod nas ništa. Znači, mi smo pokazali s tim nogometnom sportom da naša Hrvatska može biti i najljepša, i najbolja, i najponosnija, i najsretnija zemlja na svijetu, samo nam malo fali. A to malo izgleda jako puno kod nas. I to mi je drago da je to nogomet učinio. Da su ljudi se osjećali ponosni, dostojanstveni i mi smo, kad smo to vidjeli u Rusiji, osjetili pa smo bili za svoj narod, za sve ljude u Hrvatskoj koji kraj s krajem sklapaju, bore se, ali kad je Hrvatska u pitanju, kad Hrvatska igra, svi su bili maksimalno na špananje. Onaj doček je bio fenomenalan. Jeste li očekivali da će vas tako ljudi dočekati i da ćete upravo to doživjeti kad izađete iz aviona van? Pa nismo u tom omjeru očekivali. Mi smo znali što se dešava u Hrvatskoj, ali nismo znali da je to baš toliko. I bili smo poslije finala i tužni, i razočarani, izgubili smo finale. Nismo uspjeli ostvariti pobjedu. I ta tuga je bila sve dok nismo došli u hrvatski zračni prostor i kad su nas migovi sačekali pa nas probudili u avionu da nam čestitaju da smo došli u Hrvatsku i kad smo to skupa sve vidjeli što se dešava po cijelom Zagrebu, po cijeloj Hrvatskoj, nešto što čovjek doživi jedan put u životu ili nikad više. I to je ono bilo što je zaista bio neki okidač, rekao bih, svima nama da drugačije razmišljamo, da drugačije se postavimo. I toliko sretnih ljudi, toliko zadovoljstva nismo dugo vidjeli, možda da je to bilo nakon Domovinskog rata najveće okupljanje, najljepše okupljanje. Daj Bož da Hrvatska bude prvak u bilo kojem sportu iz svijeta, Europe, ali sumnjam se ovako nešto ponoviti, jer ovo je bilo sve spontano. Ovo je bilo spontano, ovo je bila, rekao bih, jedno okupljanje, revolucija nekakva gdje su ljudi došli, navijali, podržavali. To je bilo nešto fantastično. Je li to malo splasnulo sad u biti u zadnje vrijeme? Nekako se, da li se to moglo na neki bolji način iskoristiti još tada? Pa moglo je se to na druge načine, u nekom drugom smislu, u nekom stadionu, u nekom materijalnom smislu. Ali mislim da je ostalo. To je dokaz i naše utakmice Hrvatska u Osijeku protiv Velsa i u Zagrebu, Azerbejdžan, pogotovo u Splitu protiv Mađara gdje je bilo fantastično. Utakmica protiv Slovačke u Rijeci, znači svaka utakmica bila je prepun stadion, čak i naša gostovanja, gdje ljudi idu za reprezentacijom i sad, evo, ako ste pratili da je ne znam koliko bilo 100.000 zahtjeva za Englesku, da idu ljudi gledati i hrvatska reprezentacija je postala, opet se vratila narodu, postala je onaj simbol zajedništva, simbol jednog okupljanja, simbol domovine, a to su ljudi prepoznali. Da ti dečki igraju sa srcem, sa vjerom, da vjeruju u ono što rade, da daju sve od sebe na terenu. Koliko je to važno, ta poruka za današnje hrvatsko društvo? Imam osjećaj da nekako tapkamo u mjestu sve ove godine, da nekako od Domovinskog rata nikako da se probijemo i da se pokrenemo. Pa, da se bar malo ugledamo na sport. Da bar malo ljudi koji se bave drugim stvarima u Hrvatskoj se osvrnu na sport i da budu kao sportaši, Hrvatska bila vrlo brzo kao Švicarska. Jer to je pokazatelj da se može. I sportaši čine čuda. S obzirom da se malo i ulaže u infrastrukturu, ali mi smo takav narod, talentiran narod, borbeni, ponosni, prkosni i mi idemo. I onda kad je najteže, mi smo najjači, mi smo najkvalitetniji. I ako pogledate našu situaciju u Rusiji, koliko puta smo bili u nekoj situaciji koja je bezlazna, i penali, i produžeci, i nemamo više ni snage, ni energije, ali mi smo vjerovali, mi smo htjeli, mi smo pokazali ponos, domoljublje i kad god je bilo nešto na koju će stranu, dragi Bog je dao nama jer smo to zaslužili,
A finale nije slučajno. Ko govori da je slučajno, ne može biti finale slučajno. Mi smo ga zavrijedili, ali zavrijedili smo ga svojim ponašanjem, svojim odnosom, svojom igrom, svojom ljubavlju i svojim domoljubljem. Jeste li pred sam ulazak u finale pitali se otkud ja tu, što se to nama, kako smo do ovdje došli, kakve ste misli tada imali? Jeste li imali strah, tremu kako će to sve skupa proći? Pa kad ste vidjeli moju knjigu, ima jedan naslov, jedno pogled, Bože, zašto baš ja? Točno tako, da. Ima baš taj naslov. Je. Da se ja pitao upravo ove činjenice da Hrvatska ima sjajne igrače, da igraju u velikim klubovima, da igraju vrhunski nogomet i da 20 godina hrvatska reprezentacija nije napravila neki rezultat koji je adekvatan njihove kvaliteti. I dragi Bože, zašto baš ja? Ali eto, ako živiš u životu, vjeru, ako živiš u životu jedan pošten način, pošten pristup, on se vrati. Možda ne sutra, ne prekstra, ali meni se vratio. I ja sam bio nogometni trener nekih 12 godina kao prvi trener, 4 godine kao direktor sportski, kao pomoćni trener. Znači, nakon 20 godina mog rada se meni to vratilo na najbolji mogući način. I onda se pitao, pa zašto baš ja? Pa valjda sam zavrijedio nekim svojim odnosom, ponašanjem, svojim pristupom, svojom energijom koju sam pokazivao. I kad pogledam unatrag, moram biti zahvalan za sve što sam napravio sada, da ništa više ne bude dalje. Zahvalan prvo našim igračima, nogometašima koji su napravili to što su napravili u Rusiji. Mene digli kao trenera, dali mi da budem drugi na svijetu i rekao sam puno puta i ponovit ću da mi sad sve izgubimo dok sam izbornik, ja im neću ništa reći, pogotovo ne ništa negativnoga. A ovo što sam napravio u životu moram zahvaliti svojim roditeljima, mojoj obitelji, supruzi, djeci i dragom Bogu. I to je sve uvezano i zašto baš ja, valjda je tako trebalo biti. Jeste li strogi prema igračima? Kako postižete autoritet zapravo? Kakva je vaša komunikacija s njima? Velika razlika je mene kao trenera kad sam počinjao karijeru i sada, pogotovo kad sam došao u reprezentaciju. To su ljudi koji su vrhunski nogometaši, vrhunske karijere, u životu sve napravili u smislu, materijalnom u smislu uspjeha. I ne bi to bilo lijepo ni ukusno da ja dođem i da sam ja agresivan, da ja vičem, da ja galamim, da ja svoj autoritet gradim na takvim stvarima. Ja sam nastavio svoj autoritet graditi na znanju, na odnosu prema njima, povjerenju koje je stvoreno među nama. U mom nekakvom popisu bilo je 24-25 igrača prije svjetskog prvenstva i ja nisam komunicirao samo sa dvojicom najboljih. Ja sam zvao sve igrače, sa svima komunicirao, bio u kontaktu, pitao kako si, jesi ozlijeđen, čestitao na pobjedi, obilazio sve te igrače. Znači ja sam kao njihov lider, kao njihov vođa dao istu pažnju svima. Nisam ih dijelio. Uvijek ima onih koji imaju svoj status, to je normalno, i taj status oni zaslužili. Ali ja sam dao njima puno povjerenje kao njihov trener. Oni su to shvatili da ja imam nešto što bi njima moglo biti korisno i to smo sve skupa složili. I ja nisam s njima kao autokrat, ja sam s njima kao njihov prijatelj, kao njihov brat, otac u nekim trenucima, ali oni poštuju, znaju da sam ja taj koji odlučujem i da sam ja taj koji sam slučajonci gazda. Može li to biti recept i za druga područja u društvu? Politiku, posao, školu, obitelj, za bilo koje drugo područje? Sve je to isto. Sve je to isto, sve je to posao, sve je to grupa ljudi s kojom treba znati raditi, znati vladati, znati napraviti. I mi kad smo imali prvi sastanak prije svjetskog prvenstva, ja sam rekao, dečki moji, mi moramo svaki od nas svoj ego, svoju osobnost, svoju privatnost staviti po strani. Privatan interes staviti po strani, ovo je interes reprezentacija, cilj i onda možemo nešto napraviti. Ako neko stavi svoj interes ispred grupe, ispred cilja, onda je krivi posao, kriva percepcija, nije dobro. I mi smo to shvatili, naučili, složili i zato je taj rezultat bio kakav je bio. Ako pogledate svjetsko prvenstvo, sve one reprezentacije koje su imale jake pojedince, koji su bili, gdje je cijela ekipa bila podređena Messiju, Ronaldu, Neymaru, su otišli kući. A ostale su ekipe koje su bile grupa, koje su radile kvalitetno, koje su radile grupno, zajedno, oni su napravili rezultat.
Hrvatskoj zapravo treba tako dobar trener u biti koji bi tako postavio stvari pa bi se onda pokrenule. Je li vas ovaj uspjeh i reći ću i slava i poznatost, dakle, da li vas, kako se nosite s tim? Ljudi vas svugdje prepoznaju, zovu vas svugdje na sve strane, ne možete stići, evo dugo se dogovaramo, hvala vam što ste našli vremena. Kako se nosite s tako velikim, velikim uspjehom? Pa ja sam rekao da nakon svjetskog prvenstva živim najljepše dane svoje sportske karijere, poslovne karijere. Uživam u Hrvatskoj, uživam u rezultatu, uživam u pažnji ljudi. Jer ovo je, zaista sam presretan s koliko ljudi, ljubavi, pažnje, respekta prilaze, svugdje pozivaju, hoće da si gost, da budeš tamo. I ja zaista nastavim svakom učiniti. Pogotovo i našim normalnim ljudima, rekao bih podnavnike, jer ja sam takav jedan od njih, koji su željni da porazgovaraju, da vide, da te sretnu, da se poslikaju. Ja nikoga nisam odbio. Ako netko pokaže prema meni respekt, poštovanje, pa ja moram pokazati još veće. Koliko god meni bilo teško, koliko god meni bio ja bio umoran, nemam pravo ja reći ne i nemam pravo bilo koga odbiti. Pogotovo nakon svih onih stvari koje su bile nakon svjetskog prvenstva, koje se dešavaju i kad sam ja odlučio da ću otići nakon svjetskog prvenstva, kako ću otići kad sam vidio taj narod, te ljude koji su onako nas dočekali, onako žive za Hrvatsku, za reprezentaciju, a ja govorim o nekom zajedništvu, govorim o nekakvom domoljublju i došla prva ponda i ja odem. Kako bih ja poruku poslao? To vam je Čiro lijepo rekao na prošle godine na Korizmenoj tribini na Pešinici. Sine, nemate love, ja bih za lovu otišao na kraj svijeta. Ne, mislim, nije to jednostavno. Pa nije to jednostavno. Gledajte, ja sam 2010. godine kad sam morao ići, otišao u Saudijsku Arabiju, uzeo kofer u ruke, ostavio obitelj doma, otišao u svijet. Zašto? Morao sam ići da prvo tražim egzistenciju svoje obitelji, da gradim svoje trenersko ime i da, jer sam vjerovao sam u sebe. Ja sam otišao za nikakav ugovor, za nikakve novce u Saudijsku Arabiju, u nepoznato, ne znam jezik, ne znam kulturu, ne znam religiju, ne znam ništa. Ja se borio i 7 godina proveo tamo, što je čudo jedno, jer čovjek biti tamo 7 godina, samo promijeniti 3 kluba, to je zaista raritet. Ali ja sam došao tamo, prilagodio se, poštovao njihovu kulturu, njihovu vjeru, njihovu tradiciju, radio svoj posao, znao što sam, ko sam i šta mogu i došao do ovoga svega što je. I sad je bilo tih ponuda, ali kako bih ja poruku poslao? Znači, on nešto govori, a čim se pojavila prva ponuda, otišao za lovom. Nema tih novaca koji mogu meni platiti. Ona je osjećaj u Splitu nakon Mađara, ona je osjećaj u Rijeci nakon Slovačke, u Osijeku, u Zagrebu, kad smo igrali. To je nešto ja zaista poštujem, cijenim i nema tih novaca koji meni to mogu platiti. I evo, pri kraju smo razgovora. Rekli ste malo prije na početku da taj osjećaj da se, kad ste otišli u Split, morate se vratiti uspješni u Livno. Livno vas je dočekalo također na poseban jedan način. Kako je bilo vratiti se doma s tako velikim uspjehom? Da, ja se nakon 35 godina vratio na isti stadion gdje sam počeo karijeru u moje Livno, gdje je bilo po nekim procjenama preko 50.000 ljudi na dočeku. Cijela Hercegovina, cijela Dalmacija, cijela Hrvatska, dijaspora, kogod je bio na moru iz dijaspore, došao je u Livno. Nešto fantastično je bilo. Kako god je bilo lijepo u Zagrebu, u Imotskom, u Splitu, u Zadru, gdje god su bili dočeci, tako je bilo večanstveno i u Livnu, dostojanstveno. I mi smo iz moga Livna poslali poruku jedne ljubavi, zajedništva, da sve poštujemo, sve respektiramo, znamo tko smo, cijenimo svoje i zaista nama je potrebno to zajedništvo, ljubav, taj nekakav drugačiji odnos prema svima, prema svemu i onda će to se vratiti na najbolji način. Znam da imate svoju krunicu, rekli ste sami. Ja vam želim darovati jednu. Evo, ovo je ovaj krunica koju je Vickina majka Zlata dala meni. Ona je bila na ukazanju kod Vicke, tako da je Gospod blagoslovila. Pa evo, da imajte je kod sebe. I volio bih vas za kraj, na samom smo kraju razgovora, da gledateljima našim uputite jednu poruku, onako pravu, trenersku, da kako da se nose sa izazovima u životu i kako da je do naprijed. Pa danas je naše društvo na život pun nekakvih izazova, pun nekakvih svakodnevnih problema, ali ono što je najvažnije, moramo biti pozitivni. Nažalost, većina nas ujutro kad se probudi već razmišlja negativno kako koga prevariti, kako koga ocrniti, kako kome reći nešto loše i onda je cijeli dan takav i cijeli život takav. Moramo biti pozitivni, vjerovati i doći, bit će. Znam da nije lako da u ovim trenucima, situacijama tako, lako je to reći, ali treba s tim se nositi. Na mom primjeru sam se borio, vjerovao u sebe, vjerovao u rad. Na primjeru Hrvatske reprezentacije koja je bila
po velikim sumnjama da ipak nemoguće može biti moguće, da mali mogu biti veliki i da uz jednu vjeru, jednu hrabrost, jedan rad, pošten rad, sve se vrati. Nekad i zalutamo, nekad krivo napravimo, nekad krivo odradimo, ali bitno je da svojim greškama naučimo i da to popravimo. Ali da ne budemo negativni, da ne budemo puni osobnog interesa, toga smo danas mi puni, da moramo gledati i šire i drugačije i pomoći bilo kom je to potrebno, jer nije danas lako ni ostati normalno u ovom svijetu, ali ja nekako težim tome samo da sam ostanem normalan, jednostavan i to je najvažnije. Hvala vam najljepše na ovim porukama, na svemu što činite za nas, što ste došli na Laudato večeras i što ste nam posvetili vrijeme i nadam se da ćemo se vidjeti opet nakon nekih ovakvih lijepih uspjeha i vaših i cijele reprezentacije. Pa dolazi ljeto, dolazi lipanj, Europsko nogometno prvenstvo. Znam da već sad svi to jedva čekamo, da se spremamo, da za navijanje, za podršku, za opet, ako Bog da dobar rezultat, ono što ja mogu obećati da ćemo mi sve napraviti, da opet vi, hrvatski narod, budete na nas ponosni, sretni, a da ćemo sve od sebe da na isti način kao Rusi prezentiramo našu Hrvatsku, našu domovinu, da budemo opet svi zajedno i da napravimo opet dobar uspjeh.